Poštovane gledateljice, poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, dobro večer i dobrodošli u Zoom Zagreb. Večeras ćemo razgovarati o cijepljenju, ali i naravno o gripi, točnije o sezoni gripe koja je pred nama. Ne znam jeste li znali, ali prije točno godinu dana, a za 8 dana, prvi slučaj gripe je zabilježen u Hrvatskoj. Večeras u studiju pozdravljam doktora Vladimira Draženovića, specijalista virusologa. Lijepi pozdrav, dobro večer, dobrodošli. S nama je i doktorica Antonija Balenović, ravnateljica Doma zdravlja Zagreb centar. Lijepi pozdrav. Dobro večer. I dr. Kruno Sokol, specijalist epidemiolog iz Zavoda dr. Andrija Štampar. Lijepi pozdrav. Dobro večer. Dobrodošli. Dobro večer. Na samom početku pogledat ćemo uvodni prilog. I dok je prvi slučaj gripe lani bio u Zagrebu 28. studenog, do tog nas datuma ove godine dijeli još svega 8 dana. Gripa u Hrvatsku još uvijek nije stigla, ali je stiglo više cjepiva. S prošlogodišnjih 280 na 320 tisuća doza, ali kao i lani trovalentnog cjepiva, što su neki mediji nazvali zastarjelim cjepivom, je za razliku od četverovalentnog štiti od 3, a ne 4 soja virusa. Možemo se nadati da ove godine neće dominirati baš soj kojeg u trovalentnom cjepivu nema. Ove godine Hrvatska je naručila trovalentno cjepivo, trebali naručiti četverovalentno cjepivo i kojim biste se vi cijepili sebe, svoje članove obitelji, je li ovo koje imamo dobro? Ja uvijek poštujem struku, a naši epidemiolozi, infektolozi kažu da je ovo dobro cjepivo. Cjepivo je dostupno posljednjih 15 dana, a iako službenih podataka nema o tome koliko se do sad ljudi cijepilo, brojni djelatnici ljekarni i stručnjaci kažu da je potražnja velika, što i ne čudi jer se lani cijepilo više ljudi nego preklani. Pozitivan se trend, stoga očekuje i ove sezone jer nažalost prošla je oborila rekord kad su u pitanju smrtni ishodi. Simptomi gripe su glavobolja, bolovi u mišićima i zglobovima, te kašalj uz izrazito visoku temperaturu. Bolest nastupa naglo, a komplikacije su izrazito moguće. Evo, doktore Sokol, netom prije emisije kontaktirala sam nekoliko ljekarni, točnije 12. U svega dvije još ima cjepiva za kupiti. Da. Mi smo zapravo izuzetno zadovoljni kako je krenula ova sezona cijepljenja. Znači, mi smo krenuli sa cijepljenjem 7. studenog. Dakle, ovo je danas 10. dan bio cijepljenja i konkretno u našoj cijepnoj ambulanti Zavoda za javno zdravstvo dr. Andrije Štampar smo danas i potrošili cjepivo. Ali cjepiva vjerojatno ima, gotovo sam siguran, u pojedinim ambulantama ostalih cijepitelja. Dakle, to su svi obiteljski liječnici, pedijatri. Postoji drugi zavodi za javno zdravstvo, ima i Hrvatski zavod za javno zdravstvo. Dakle, cjepiva sigurno još ima, tako da nije, vjerojatno, treba samo malo potražiti i nazvati i naći će se cjepivo. Što se tiče ljekarna, to je nešto što se, dakle, ovisi o nabavci cjepiva od strane samih ljekarni. Doktor Draženoviću, vi imate najnovije podatke svjetske zdravstvene kada je gripa u pitanju. Kakvi su trendovi trenutno u Europi? Pa za sada je u Europi zabilježeno svega, ajmo reći, 10 slučaja oboljenja od gripe. Prevladavaju za sad virusi tipa A, a B su nešto slabije zastupljeni. Normalno kako će biti sezona ne možemo predvidjeti na temelju tih, ajmo reći, sporadičnih slučajeva za 500 miliona ljudi, otprilike koliko je Europa, ali u svakom slučaju će biti žestoka sezona, jer svaka sezona gripe je sezona zapravo koja ide sa teškim posljedicama. Doktorice Balenović, kako je stanje u Domu zdravlja u centar? Pa ove godine je nekako bio veći interes svih pacijenata za cijepljenjem, tako da smo već evo danas i jučer imali nekoliko upita naših pacijenata da više nije moguće cijepljenje za njih u ambulantama njihovih izabranih liječnika obiteljske medicine. To se desilo iz razloga što se inače planiranje narudžbe tih cjepiva zapravo dešava godinu dana ranije, odnosno ambulante dobivaju projekciju nekog broja očekivanog broja pacijenata, onih koji imaju zapravo pravo, to su, možda, naši stručnjaci će možda detaljnije govoriti, koji su to ja samo u grubo, znači kronični bolesnici stariji od 65 i sa različitim ovim kroničnim bolestima i djeca također u pedijatrijskim ambulantama, tako da je zapravo broj tih cjepiva koji se naručuje otprilike. Međutim, kako je zapravo sada veća svijest o toj bolesti i opasnostima koje slijede, sada se dolaze cijepiti oni koji imaju pravo, ali ako i nisu prošli godina zapravo bili cijepljeni i nisu se na taj način interesirali, tako da se može desiti da zapravo nema sada cjepiva i za te populacijske i za te skupine koje imaju pravo.
Međutim, evo, kako je rečeno, nije da je to sad završeno s ovim ciklusom cijepljenja. Poslije se to cjepivo redistribuira između ambulanti, znači ovisno o toj potrošnji i potrebama. Tako da se svakako preporučamo tim bolesnicima da se jave svom izabranom liječniku obiteljske i da se predbilježe da su zainteresirani za cijepljenje. Gospodine Draženoviću, vas sigurno veseli ovaj podatak da cijepiva više nema, jer vaše teze da zapravo svijest naših sugrađana o cijepljenju je probuđena. Evo, imamo prilike vidjeti s obzirom na datum, a s obzirom koliko nema više cijepiva, da zaista sugrađani su poslušali savjete. Ako ćemo reći ono što je i kolegica rekla, koje su osnovne kategorije koje se cijepe, recimo stariji sugrađani, u Hrvatskoj ih je oko 800 tisuća, dijabetičari oko 300 tisuća, astma oko 200 tisuća, srčano-žilne bolesti, plućne bolesti, to je skoro 1 milijon i 400. Znači trećina hrvatske populacije je u riziku od teških komplikacija u slučaju oboljevanja od gripe. Znači, teoretski, prema preporukama Svjetske zdravstvene da bi se trebalo cijepiti 75%, to je 900 tisuća ljudi. Dakle, mi tri put manje cijepimo nego što su preporuke Svjetske zdravstvene, ali sigurno nas veseli ovaj trend. Znači, ono što mi želimo doći na te grane, upravo što sam sad rekao. E sad, imamo li mi novaca za to? Naručeno je 40 tisuća cijepiva više nego prošle godine, no neki mediji, imali smo prilike vidjeti i u uvodnom prilogu, su ovo cijepivo nazvali, ajmo reći, zastarilim, obzirom da na tržištu postoji četverovalentno protiv četiri soja virusa. Pa evo, da možda to malo razjasnimo našim gledateljima. Sam ministar Kujundžić je rekao da će se on cijepiti trovalentnim kao i njegova obitelj. Ja se osobno cijepim sa trovalentnim cijepivom, tako da ovako. Znači, ja mogu govoriti iz aspekta grada Zagreba. Dakle, grad Zagreb je ove godine nešto više cijepiva dobio u odnosu na prethodnu sezonu, znači negdje nešto preko 60 tisuća doza. Naravno se da će to biti sve i utrošeno. Ono kakvu informaciju imamo, da će vjerojatno Hrvatski zavod ići u nabavku dodatnih količina cijepiva, tako da još jednom ponavljam, oni koji se eventualno još nisu cijepili, a žele se cijepiti, imaju indikaciju za cijepljenje, moći će se vjerojatno cijepiti. Samo se trebaju malo strpiti. Što se tiče četverovalentnog cijepiva, da, mi imamo sad već u zadnjih nekoliko godina mogućnost cijepljenja sa četverovalentnim cijepivom, međutim cijepivo koje naručuje, znači koje je nabavljeno od strane Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, je trovalentno cijepivo. To ne znači da je ono manje vrijedno i manje učinkovito. Četverovalentno zbog tog dodatnog jednog soja tipa B virusa gripe ima nešto veću učinkovitost, djelotvornost, ali u biti ta djelotvornost, taj dodatna djelotvornost zapravo ovisi o više faktora. Jel? Znači, ovisi o tome koji će soj zapravo u narednoj sezoni uopće. Ali onda četverovalentno praktički pokriva malo više. Ma ja bih samo se referirao na ovo zastarjelo. Nikako ne možemo reći da je zastarjelo cijepivo, zato jer se istim proizvodnim procesom proizvodi i trovalentno i četverovalentno cijepivo. Ajmo reći, samo u četverovalentnom cijepivu su tu ti površinski djelići virusa gripe zastupljeni malo više, to jest ima ta četvrta komponenta. Dakle, isti je proizvodni proces, nije to nekakvo zastarjelo cijepivo. Dakle, ovo pokriva širi spektar. Da li će se taj virus koji je unutra pojaviti? Vjerojatno hoće. Da li će biti dominantan? Vjerojatno neće. Zašto? Zato jer je prošle godine upravo taj koji u ovom ovogodišnjem cijepivu nedostaje bio dominantan. I to nakon 25 godina prvi put. Znači, vrlo je malo vjerojatno da će se opet dogoditi godinu za godinom da jedan te isti virus bude dominantan, i to pogotovo B. Mala je vjerojatnost, ali normalno da bi bilo bolje u nekoj perspektivi razmišljati o četverovalentnom, zbog toga što i zapravo cijela Europa polagano prelazi na to cijepivo koje je malo šire. Nije ona ništa modernije, tehnološki, isto se proizvodi, ali pruža jedan, kao što je kolega rekao, širi dijapazon zaštite. A koje su zapravo barijere? Zašto mi nismo još prešli? Da li je možda cijena tog četverovalentnog problem? Zašto nismo naručili četverovalentno? Pa ja vam ne mogu odgovoriti na to pitanje. Ja dolazim iz Zavoda za javno zdravstvo grada Zagreba, a sam postupak nabave zapravo vodi Hrvatski zavod za javno zdravstvo. Možda kolega iz Hrvatskog zavoda. A ja normalno da mogu reći, mi smo zapravo tim ugovorom o nabavci cijepiva vezani bili 3 godine i ovo je zadnja godina koja ističe da moramo de facto nabaviti trovalentno cijepivo u sljedećem trogodišnjem razdoblju, a trogodišnje razdoblje je zbog toga da bi imali nižu
cijenu cijepiva, jer nije isto da li kupujete 300.000 doza ili 1.000.000 doza za trogodišnje razdoblje. U tom sljedećem razdoblju se nadamo da ćemo uspjeti izlicitirati, to je da će taj naš tender ići u smislu da će financije biti dovoljne da se kupi četverovalentno. Jer bi bilo možda malo predugo za sljedeće trogodišnje razdoblje da opet ostanemo na ovom cijepivu. Doktorice Balenović, znamo koje su najranjivije skupine i koje dolaze u dom zdravlja se redovno cijepiti. Imate li možda podatak i jeste li razgovarali s kolegama što je s mlađim osobama? Je li se u njima probudila neka svijest za tim da bi se trebali cijepiti da se zaštite od gripe? Pa malo smo baš razgovarali, danas je to bila tema. Inače je za područje našeg doma zdravlja za sve ambulante obiteljske naručeno 23.500 doza cjepiva, koje recimo taj teritorij našeg doma zdravlja pokriva oko 300.000 stanovnika grada Zagreba, tako otprilike je to. I evo je bilo zanimljivo i svima da je veliki interes i da su zapravo u ovom već do sada skoro potrošene sve te doze. Međutim, sad se radi upravo o toj skupini bolesnika za koje je to cjepivo i rezervirano, tako da u svakom slučaju sada nije dolazilo u obzir cijepiti tako tu populaciju ili koja nije zapravo ona rizična skupina. Ali ne mogu reći da je nešto bio posebno interes tih mladih, osim što se zdravstveni djelatnici inače moraju cijepiti, to se preporuča, pa onda iz te skupine su recimo ti koji nisu stariji ili kronično bolesni, a ipak mlađi, ili naše medicinske sestre i liječnici, oni se cijepe i uglavnom se cijepe i zainteresirani su i tako. Tako da je primijećen taj jedan pozitivan trend. I inače bih samo komentirala da ja osobno mislim da je dobro da se o tome dosta priča i da postoji jedan pozitivan stav. To je upravo ta cijepljenja i kroz povijest je i ono što nam je dalo i ono 30. mjesto na ljestvici, onaj članak Lancet koji se često i ministar ga osobno često spominje kako smo rangirani kao 30. zdravstvo na svijetu. Kad se gledaju kategorije i kućice u kojima smo dobri, u kojima nismo dobri, upravo one kućice koje su nas popele na to 30. mjestu, to su ta različita cjepiva i od tuberkuloze, drugih i ovih dječjih bolesti, tako isto i ova sezonska cijepljenja. Tako da je to zapravo važno i ta osviještenost. I evo u tom smislu mislim da možda dobro je da mediji o svemu pričaju, ali kad se spominje to recimo trovalentno ili četverovalentno, onda nekad zna ostati kontekst kao da je to trovalentno nešto što možda nije dobro ili što je štetno ili nečem tu fali, recimo stari tehnološki način proizvodnje, što je također jako važno i dobro da se demantira, jer malo češće i lakše uđu neke zablude nego zapravo pozitivan kontekst cijele ove priče. A mi imamo već poziv. Halo, dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Evo slušam ovo priče i gledam vašu emisiju i zanima me da priča se da je dovoljno naručeno cjepiva, međutim nema cjepiva u domovima zdravlja, nema uopće cjepiva, čak ni u apotekama. Vidim da niste gledali od početka emisiju. Da, rekli smo da trenutno nema, ali evo, možda nam doktor Sokol može reći. Ja sam prije emisije, ponovit ću, kontaktirala 12 apoteka, rekli su mi u 10 da nema, u 2 da ima, ali da se može naručiti, odnosno staviti pribilježba da 26. bi trebalo ponovo biti u apotekama cjepiva. U domovima zdravlja li imamo? Evo, gledateljica nije bila od početka s nama. Pa, meni je teško reći, jer naravno sama izvješća o cijepljenju stižu tek kad sezona cijepljenja bude gotova. Tako da mi u ovom trenutku ono što imamo od naših pacijenta koji nam dolaze u cjepnu ambulantu informaciju da u dosta ambulanta više cjepiva nema. Vjerojatno u nekima još uvijek ima, zato treba kontaktirati svoj liječnik. Ali napominjem još jednom koliko imamo informaciju da će postupak dodatnih količina, nabave dodatnih količina cjepiva vjerojatno biti uskoro riješen, pa će dodatne količine biti na raspolaganju, pa se svi oni koji su kandidati za cijepljenje, koji imaju neke kronične bolesti, osobe preko 65 godina, naravno naši zdravstveni djelatnici, tu spadaju recimo u te kategorije koje je bitno procijepiti recimo i trudnice, isto tako osobe koje su recimo pod nekom
povećanim rizikom od težih oblika komplikacije gripe, kao što su recimo osobe sa nekakvim imunosupresijama, HIV pozitivni pacijenti itd. Dakle, to su sve osobe koje bi bilo jako dobro da se zaštite cijepljenjem protiv gripe. Gospodine Draženoviću, vi ste nekako najrelevantniji da odgovorite na ovo pitanje gledateljici, s obzirom da na funkciju koju obnašate, hoće li biti dovoljno zapravo cijepiva za sve? Nekako su nas ovi topli dani uljuljali, ja moram priznati, pa se nekako i to cijepljenje odgodilo i onda prvim padom temperatura svi su odjurili da se cijepe. Da. Pa evo, mislim, moram kratko samo pričati koji je zapravo taj algoritam nabavke cijepiva i na temelju čega se proračunavaju količine za svaku godinu. Količine za svaku godinu se proračunavaju na temelju prošlogodišnje potrošnje. Dakle, prošle godine je potrošeno izuzetno puno cijepiva, 99% od onog što je naručeno. Uh-huh. 99%. Na tu količinu je naručeno 10% više cijepiva. Računajući da je to otprilike trend da svake godine 10% ljudi se više cijepi. Očito da je ove godine to više, ali to nitko ne može znati. A i zavod, naš Hrvatski zavod za javno zdravstvo, cijepivo nabavlja prema iskazanim potrebama liječnika primarne zdravstvene zaštite i županijskim zavodima. Prema tome, mi ne možemo naručiti više cijepiva nego što je iskazana potreba, jer sjećate se da je bilo nekih godina i povika zašto se cijepivo baca. Jasno. Znači, nije dobro kada je višak u rezervi, kad čeka ljude koji su neodlučni, pa se na koncu neodlučni, nije dobro kada je manjak. Sad je teško tu naći pravu sredinu, jel? Evo, doktorice Balenović. Pa evo, odnosi se, znači, jako je važna ta procedura narudžbe i ona ipak počima od te ambulante liječnika obiteljske medicine. Znači, oni rade tu prvu projekciju potreba i to iz strukture tih svojih osiguranika ili bolesnika koji su upisani u tu ambulantu. I sad, ako ćemo jedan prosječan broj u ambulanti 1700 bolesnika, recimo, znamo u gradu Zagrebu 20% populacije je starije od 65 godina, to je već 300 takvih sugrađana u toj ambulanti i onda još ako ih ima sa kroničnim bolestima, znači to se dođe do nekoliko stotina koji bi bili kandidati za cijepljenje. Inače, prosječni brojevi po ambulanti tih cijepiva, evo, mi, znači, naš dom zdravlja ima, pokriva 101 ambulantu plus koncesionarskih ambulanti, oko 90. Znači, negdje se kreće između 50 naručenih doza pa do 300. A svakoj ambulanti znači, ima... Znači, 10 put manje. Tako je, da. Tako da sada ako dođu, nažalost, to dođe onda kao ona koji prvi dođe, njegova mlada, je li? Tako da je... Ali ste sami rekli da liječnici zapravo stvaraju projekciju. To znači da se nije dovoljan broj pacijenata javio praktički? To znači da u proteklim godinama nije bio dovoljan broj pacijenata zainteresiran i tako da su se zbilja ta cijepiva bacala. Ona se nisu u cijelosti bacala, nego su se tako redistribuirala. Inače, možda bi olakšalo tu stvar redistribucije kad bi se malo i informatički i zdravstveno uvezali. Nažalost, u ambulantama obiteljske medicine, znači onaj CEZIH sustav, naš e-karton koji postoji u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, taj karton nije povezan niti sa Nastavnim zavodom za javno zdravstvo Andrija Štampar, niti je povezan sa Hrvatskim zavodom za javno zdravstvo, tako da i te informacije malo sporije kolaju. I evo, mislim da ima puno mjesta za možda malo bolji i organizacijski ustroj toga, a u ovom času je to tako i evo rade se na taj način tako prilagodbe. Prije nego što pogledamo što su naši sugrađani rekli na temu cijepiti li se ili ne, doktor Draženović pa doktore Soko, molim vas komentar. Prošla godina je bila drastična po broju smrtnih slučajeva, samim time je oborila rekord onih koji su nažalost preminuli od gripe. Ma teško je to komentirati da li je to zbog težine sezone ili zbog boljih prijava. To je bilo 30 osoba i to je prema takvom broju prijava jedna sezona koja je zbilja vrlo visoka. Međutim, ja moram reći da prema procjenama Europske komisije za javno zdravlje, svake sezone umre otprilike u zemljama Europske unije onoliko ljudi koliko pogine u saobraćajnim nesrećama. Ja to stalno naglašavam jer je slikovito. Znači, to vam je za Hrvatsku prosjek 300-350 ljudi. Znači, umre od gripe i posljedica gripe sigurno. To što mi ne registriramo sve njih, jer masu njih idu kao infarkt, kao moždani udar, kao komplikacija šećerne bolesti, kao bubrežno zatajenje, što su komplikacije gripe, meningoencefalitis, jel, itd. Jel, i onda se ne registriraju kao gripa. Ali svake godine gripa ide sa desecima tisuća oboljelih i sa stotinama preminulih. A moram samo naglasiti da većina tih, to gotovo skoro niko od tih koji preminu i za koje mi imamo spoznaje, nije bio cijepljen. Imamo poziv, pa doktor Sokol, halo, dobra večer. Dobar večer.
Jedno pitanje, ja sam bila zainteresirana za cijepljenje, međutim, uhvatila me jedna lagana viroza, pa sam odustala. Nekako sam mislila da je to dobar način da pričekam da to prođe pa da se onda uključim. Ili mogu dobiti cjepivo neovisno o tome što je viroza. Viroza je naravno bila bez temperature, šmrcanje, malo grlo bolja i kašljucanje i tako. Doktore, svakako ćemo prvo malo o ovoj smrtnosti, pa onda odgovoriti gledateljici. Pa ja mislim da je kolega Draženović to jako lijepo opisao. Dakle, ono što mi imamo prijavljeno, to je u biti jedan vrh sante leda. Mm. Upravo to. Dakle, gripa je opasna upravo zbog svojih komplikacija. Znači, komplikacije su najčešće i najproblematičnije kod osoba koje imaju neke druge kronične bolesti. I onda kad dobijete gripu sa kroničnom bolesti, onda ta kronična bolest zapravo... Dakle, ona, ajmo reći, može uzeti maha, može se zakomplicirati i vi zapravo možete imati pacijenta koji će upravo zbog tih komplikacija možda preminuti nakon mjesec, dva, tri, nakon sezone gripe, a u principu je to sve posljedica same gripe. Ja? A što se tiče ovo konkretno pitanja, ako ja smijem odgovoriti, znači, jako je malo kontraindikacija za cijepljenje. Znači, cijepljenje praktički većina osoba može bez problema obaviti. Kontraindikacije za cijepljenje su akutna bolest, febrilno stanje, ako ste imali recimo nekakvu težu reakciju nakon prethodnog cijepljenja sa istim cijepivom ili recimo alergija na neke komponente cijepiva. U principu što se tiče cijepiva protiv gripe, neka izuzetno teška alergijska reakcija na proteine kokošjih jaja bi bila, ajmo reći, jedna kontraindikacija. Jel? Dakle, ako neko ima nekakvu lagano kašljucanje, šmrcanje, bez temperature, to nije kontraindikacija za cijepljenje. Doktorice Balenović, što je sa onima, evo, doktor Sokol nam je rekao prije emisije, oni koji dođu u Andriju Štampar sa svojim cjepivom, te oni ne cijepe. Što je u domovima zdravlja? Kakva je praksa? Pa cijepljenje se mora odvijati na način da je liječnik obiteljske medicine, znači izabrani liječnik, o tome informiran i da se taj postupak zabilježi. To je jako važno i radi daljnjeg sustava prijavljivanja. Inače, ovo kako je kolega rekao, ja bih potvrdila ove činjenice, postoji malo problem prijavljivanja svih zaraznih bolesti i vremena kad su prijavljene, znači promptnosti ili brzine prijave tih bolesti, a i općenito i količine. To se ovako grubo može usporediti kad mi gledamo stope bolovanja, recimo ja kao voditelj jedne zdravstvene ustanove, pa znam stope bolovanja svojih zaposlenika i radi čega su oni na tim kratkotrajnim bolovanjima, pa kad gledam poslije stope prijave tih crijevnih ili ovih ili onih viroza, vidimo da one zapravo uopće nisu prijavljene, odnosno kad bi se usporedile te stope. Tako da je to također jedan problem. On bi se opet mogao olakšati jednom omogućavajući brže ili jednostavnije komunikacijske puteve. Tako da što se tiče tog uopće izvještavanja i organizacije te skrbi, ona mora se uvezati, počet iz te ambulante obiteljskog liječnika izabranog ili pedijatra u ovom slučaju i mora biti povezana, ustrojena sa nastavnim zavodima za javno zdravstvo i tako da pacijent ne bi trebao sam s tim cijepivim hodat ili kupovati. I tražiti tko će ga cijepiti, jer se to zapravo svugdje mora evidentirati. Kako i takav je zapravo i naputak. Inače je jako dobar naputak došao od kolegice, znači od kolega iz Nastavnog zavoda za javno zdravstvo i također iz HZZO-a i iz Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Znači to su bila jedna cirkularna pisma koja su jasno opisala tu cijelu proceduru i ponovo podsjetila liječnike da se o svemu treba izvještivati, kako ovima za koje je obavezno cijepljenje, tako utrošenosti tog cijepiva i za ove skupine koje se po svojoj želji ili mogu ili ne moraju možda cijepiti, tako isto i za mlade, znači za sve one koji su izloženi u svom komunikaciji, u svom radu sa velikim brojem, recimo nastavnici u školama, među djecom, u vrtićima i tako. Tako da postoje još te jedne rizične populacije radi prirode i naravi svoga posla. Ali u svakom slučaju trebale bi se malo bolje, ažurnije voditi evidencije. O tome bi trebale imati svijesti liječnici obiteljske medicine. I sad je ovo prigoda da i oni možda se podsjete da su i oni dužni pitati te svoje pacijente prije onog vremena kad naručuju za sljedeću godinu dozu, što o tome misle, jer se često dešava
da se zapravo uopće, znači nastavnik Zavod za javno zdravstvo pošalje upit redovito svake godine kakve su potrebe i često ne dobije odgovor pa naručuje istu onu količinu koja je proteklih godina bila. A u stvarnosti su trebali ti liječnici napraviti upitnike prema svojim pacijentima. Ok, ako nismo do ove godine toliko i toliko naručili, da li ste ove godine zainteresirani? Je li situacija se mijenja, osviještenost je veća i činjenično je stanje da se sve veći broj ljudi cijepi, što se vidi zapravo i po potrošenosti tog cijepiva. Tako da bi to se trebalo na tome poraditi. Mi smo zapravo jako zadovoljni, sretni što je tako brzo cijepiva pod navodnicima nestalo. Evo, ali gledatelji nisu, oni su u strahu. Da. Ali ovo je konačno jedan naznaka promjene trenda. Mi smo recimo u Hrvatskoj početkom 2000. godina cijepili preko pola miliona ljudi. Znači, naručivalo se i 650-700 tisuća doza cijepiva. Sad smo, evo, taj trend koji je krenuo, da tako kažem, nizbrdo je bio nakon 2009. godine i pali smo na gotovo 40% onih prethodnih količina. Jel? Ovo je sad, znači, prošla sezona, ova sezona su naznake promjene tog trenda. Tako da, nabavit će se nove količine, nadam se, a isto što se tiče obiteljskih liječnika i svih nas, što se tiče naručivanja cijepiva, ovo je isto možda prilika da za sljedeću sezonu se malo pojačaju te količine, ali zaista je neobično da jedna, recimo, ambulanta, ne govorim sad o svima, nego o pojedinim ambulantama gdje imate situaciju da zaista liječnik naručuje 50 doza, što ne može nikako biti dovoljno za nekakvu procijenjenu brojku osoba koje bi bile zapravo kandidati za cijepljenje. Ma možda je samo, jasno, da pojednostavim malo za ljude koji će se ići cijepiti, a kupili se cijepivo u ljekarni. Bitno je da oni dođu za pola sata otprilike do svog liječnika s tim cijepivom, da se ispoštuje taj hladni lanac. Jer jednostavno cijepivo ne smije biti izvan frižidera puno duže od pola sata. Može sad koja minuta dulje, ne treba biti trka po gradu radi toga, jel? Ali treba razmišljati o tome da ne smije biti izvan frižidera predugo cijepivo. To je jedna stvar. Druga stvar, kad smo govorili o ovim ekonomskim pokazateljima, nešto smo kratko rekli, ma ja uvijek volim naglasiti, to su procjene ECDC-a i opet Europske komisije. Gledamo baš za Europu, dakle nije to ne znam, Amerika ili Indija ili negdje drugdje. Smatra se da na temelju naše populacije, broja stanovnika, i otprilike milion radnih dana se godišnje izgubi radi gripe u Hrvatskoj. Milion radnih dana. Što vam otprilike dođe sa svim troškovima hospitalizacije, liječenja, posljedica, oko 100 miliona eura se izgubi zbog sezone gripe. A za cijepivo potrošimo milion eura. Za 300 tisuća doza. Jer jedno cijepivo vam je jeftino. 2 do 3 eura dođe jedno cijepivo, jel? A doktor Držanoviću, htjela da mi prokomentirate, evo, doktor Sokol je rekao nus pojave. Mm-hmm. Mnogi se boje tih nus pojava, koliko su one česte i kakve mogu biti sve? Ma nema ih kod gripe. Kod cijepiva protiv gripe ih nema. Kao prvo, zbog čega? Zbog toga što je cijepivo protiv gripe nisko alergeno, kao što je kolega rekao, i zbog toga što nema živog virusa u cijepivu protiv gripe. To su samo površinske antene virusa influence u tom cijepivu. Dakle, to cijepivo ne može izazvati niti kakvu bolest, a niti bog zna kakve nuspojave. Mi bilježimo, vjerojatno znate da Hrvatski zavod ima registar tih nuspojava, i ne znam, u zadnje 2-3 sezone vi imate po 3-4-5 prijavljenih godišnje na 300 tisuća doza cijepiva, i to je bol na mjestu uboda, crvenilo ili je eventualno neki slabi febrilitet jedan dan. Dakle, to su minorne nuspojave na takav ogromnu količinu ljudi koji se cijepe. A ni u svijetu nisu zabilježeni, jer to je cijepivo koje se najviše koristi u cijelom svijetu. Smatra se da se u cijelom svijetu pola milijardi ljudi cijepi svake godine. Pola milijardi ljudi. A sad idemo mi vidjeti što naši sugrađani kažu, cijepiti se ili ne, što kaže glas naroda. Pa idemo pogledati. Namjeravate li se vi cijepiti? Ne. Nisam se nikad cijepila i jednostavno me strah se cijepiti. Vjerojatno bi bilo bolje da se cijepim, ali dosad se nikad nisam, strah me reakcije. I u velikim sam dilemama što napravim. Da, ja sam, ja imam problema, inače malo zdravstvenih. Čak sam se zemlje operirao, podložao sam gripi i vjerojatno se cijepiti. Jeste li se do sada cijepili? Jesam. Jesam. I niste oboljeli od gripe? Nisam. U stvari, preklani sam se cijepio, lani ne,
Bio sam nekako na granici, što bi se reklo, ali sve je okej. Ove godine mislim. Ne cijepim se godinama i nemam gripe. Znači, mislite da je to uspješan recept? Pa meni je. Meni je. Jedim puno voća, povrća. A ne. Ne, ja sam već 86 godina, ali nisam se nikad cijepila. Hvala Bogu, dobro sve. Ne. Jeste se do sada cijepili? Ne. Imate neke svoje razloge ili? Pa ne. Ne, pošto nešto baš važno. Ne želim jednostavno. Ja se ne cijepim već par godina. I dobro izdržim i sve je okej. Tako da je dobro. Znači nemate potrebu? Ne. Cijepiti? Naravno. Svaku godinu se cijepim pa ćemo tako i nastaviti. Niste imali nikakvih loših reakcija, ništa? Ne. Sve je super. Neću, hvala. Zašto? Nisam imao gripu već 50 godina. Nisam imao gripu. Cijepit ću se. To je dosadašnja praksa? Da. Lani se nisam jer nisam stigla i razbolila dva puta. A inače uvijek sam prije. I tako. Mislim da treba. Bolje spriječiti nego liječiti. Tako je, da. Pogotovo u našim godinama. Pa ja mislim da hoću. A gdje se cijepim? Pa u domovima zdravlja. A onda dobro. I ste se do sada cijepili? Jesam, ali zadnju godinu nisam. Dobro. Pa, mislim da se neću cijepiti, ali jer sam već praktički imun na gripu. Kako to? Pa imao sam jednu žestoku pred par godina i to drži onda par godina. A inače bi se cijepio. Evo, doktore Draženoviću, naši su sugrađani poprilično skeptični i to posebno morala sam primijetiti skupina koja je najrizičnija, koja bi se zapravo trebala cijepiti. Kažu da se boje nus pojava, nisu, neki tvrde da su imuni, a zapravo lošu poruku šalju. Za svoje zdravlje prizvega. Mi kad gledamo globalno, recimo u Hrvatskoj se cijepi 8% populacije. Kad gledamo na nivou tih starih osoba, onda je to otprilike oko 30%. A recimo u Americi se cijepi preko 30% populacije. Dakle, to je 6 ili 7 puta više nego u Hrvatskoj. Općenito u anglosaksonskim zemljama i u Europi se puno više ljudi cijepi. Jer ono što ja volim reći, cijepljenje je zbilja jedna civilizacijska tekovina od koje svaki ima koristi. Svaki, jel? Dakle, što da vam kažem, da se i športski klubovi cijepe, da se menadžeri cijepe, da se piloti cijepe, stjuardese. Dakle, ne cijepe, nije to cijepivo samo za stare i bolesne. Dakle, svako od toga može imati koristi ako je modern, dinamičan čovjek, ako živi u gradu, većina živimo u gradu, ako smo u zatvorenom prostoru, Evropljani provedu 92-3% dana svog u zatvorenim prostorima, šta ćeš više? Svi preduvjeti su tu i onda je to zapravo jedina razumna, što ja volim reći opet, mjera da spriječiš takvu jednu zapravo potencijalno tešku bolest, jel? Jer lijeka nema za gripu. Kad bi bio neki lijek ili čarobna tableta s kojom bi se to rješavalo, super, zašto bi se cijepili? Doktorice Balenović, evo, doktor Draženović je rekao zapravo dosta toga i da nema nuspojava. Kada je zapravo najbolje početi se cijepiti? Kako mislite, u kojoj dobi? U kojoj dobi? Zapravo, kad bi svako od nas nekako trebao početi razmišljati, nisam u rizičnoj skupini, nisam umirovljenik, nemam neke kronične bolesti, ali zapravo, evo, imamo prilike vidjeti kako se to radi u Europi, kako se to radi u Americi, to treba jednostavno biti stvar kulture. Pa to može biti stvar kulture i trebala bi biti i odluka, opet ja se ponovo vraćam na razgovor sa izabranim liječnikom, odnosno konzultacija sa stručnjakom. I upravo ovako kako je rekao kolega, znači nije samo stvar tih rizičnih skupina starijih populacije kroničnih bolesnika, nego onih koji su po prirodi svoga posla na takav način ugroženi ili kojima priroda posla ne dozvoli, koji misle da bi im takva jedna bolest oduzela određenu dinamiku ili ono, poremetila njihove obaveze, a obzirom na zbilja neškodljivost, neštetnost tog cijepiva, zapravo tamo vani ljudi ne razmišljaju tako ozbiljno. Kod nas su svi stručnjaci vjerojatno za nogomet ili koje trebao igrati u nedjelju, jel? Tako je, kada igra reprezentacija imamo 4 milijuna trenera, reklo bi se. Tako i u prigodi tih odluka o cijepljenju. I ja isto bih ponovo ponovila da je stvarno naše zdravstvo, javno zdravstvo, primjer jednog dobrog ustroja javnog zdravstva i tradicijski svih ovih godina. I evo, što se tiče te komponente, je zadržalo
sve te dobre osobine. Velika je stvar da to država omogućava, znači da postoji mogućnost takvih besplatnih cjepiva, da je to organizirano kroz profesionalne organizacije, da dođe do konačnog korisnika, znači do tih ambulanti primarne zdravstvene zaštite, i to je zapravo jedan i dobar primjer skrbi i prevencije, za razliku možda od nekih drugih programa preventivnih ili nekih drugih bolesti, nažalost kroničnih, koje nemaju tako dobro organiziranu skrb. Evo, ponovo bih istaknula zbilja onu činjenicu da je naše 30. mjesto na ljestvici najboljih zdravstvenih sustava, to možda 80% činjenično upravo radi ovih, znači, tekovina i prvenstveno i cijepljenja i tih bolesti koje su iskorijenjene radi toga, radi takve preventivne brige. Doktore Stokol, postoji jedna politička skupina, ja ću ih tako nazvati, ne znam zaista kako bi, koja, evo, i sami neki od njih priznaju da vole plasirati taj fake news, što bi se reklo, pa se onda otvaraju i grupe na Facebooku koji govore da je cijepljenje zapravo lažno, neki čak saborski zastupnik, jedan je saborski zastupnik rekao da se kroz to zapravo stavlja i čip. Puno se lažnih informacija plasira u javnost vezano za cijepljenje, a onda s druge strane znamo da iz te iste političke opcije primjerice svi su uredno cijepili svoju djecu i da cijepe i sebe kada je gripa u pitanju, ali kada je narod u pitanju kažu da je to zbog dobrog PR-a. Pa evo, ne znam, stvarno ne znam odgovoriti na to pitanje. To morate pitati njih zašto plasiraju takve, neću reći činjenice, to nisu činjenice, jel? A što se tiče čipiranja, igla je toliko tanka da čip ne može proći kroz tu iglu, tako da ta priča o čipiranju ne stoji nikako. Jel? Ja bih samo dodao, naravno vezano za taj antivakcinalni pokret, on je izuzetno jak. Nažalost, vi danas možete na internetu naći svašta, jel? Pa tako možete naći i različite fake news. Ali teorije... Teorije zavjere i tako dalje. Naravno da inače nekakve podatke vezano za medicinske postupke, pa tako i cijepljenje, treba ipak čitati i informirati se na nekakvim stranicama koje su sigurne. Jel? Ja bih samo dodao vezano za dob, znači bilo je pitanje dobi. Cijepivo se može primijeniti od dobi od 6 mjeseci, dakle mogu se cijepiti i zaista mala djeca, pa na više. Jel? Znači ne postoji nekakva gornja granica. I možda imamo malo krivu percepciju što se tiče kroničnih bolesnika. Dakle, to nisu uvijek stariji bolesnici. Vi imate i kronično bolesnu djecu koju također treba cijepiti, zaštititi protiv gripe. I ne samo gripe, nego i svih ovih ostalih bolesti koje se inače štitimo cijepljenjem po kalendaru cijepljenja. Idemo na poziv, pa onda ću doktora Drženovića zamoliti komentare za ove koji šire ove fake vijesti. Halo, dobra večer. Dobro večer. Izvolite. Čujete, ja sam se htio cijepiti kod svoje doktorice. Dobro. I ona mi je rekla da ona ima cijepio samo za starije od 65 godina, kronične bolesnike i to je to. Veli da nema za obične građane. Ja se veli, ne znam kaj da reći. Hvala vam. To je točno. Ja moram samo sad prokomentirati kakav je opet taj postupak što se tiče cijepljenja. Prvenstveno, cijepivo je namijenjeno za ove kategorije, preporuča se kategorijama koje mogu razviti teške komplikacije. Ako cijepiva nakon 20-ak ili mjesec dana preostane, onda se besplatno, to jest simboličnu naknadu od 20 kuna, mogu cijepiti i ostali građani. Dakle, to je postupak. Nije još prošlo 20 dana, mjesec dana od onog 7. kad smo započeli s cijepljenjem. Takav je uobičajeni postupak što se toga tiče. Evo, doktorica Balenović se je htjela samo nadovezati. I samo sam htjela komentirati da niko ne ograničava liječnika obiteljske medicine da naruče 50, 80 ili 642 doze. Znači, to radi se o njihovoj procjeni, rekli smo, obzirom na broj stanovnika koji je stariji od 65 godina u našoj populaciji i obzirom na broj kronično oboljelih po svim dobnim skupinama,
taj broj cjepiva je zapravo de facto trebao biti puno veći nego je sada koji se naručuje u ambulantu, koji se tekuće sad naručuje. Doktore Držanović, upravo ovim teoretičarima, to kako je, ih? To je mene isto zaintrigiralo, ja sam dosta to interesirao se, skupljao informacije, gledao kakva je tu logika, nisam iz početka mogao shvatiti. Onda sam shvatio koja je logika, zapravo njihova logika vode se time da je to nekakva sprega između visoke politike i farmaceutske industrije, ne? I da se tu obrće strašna para. Jel? Sad, koliko je to točno? Ja sam baš pokušao doći do nekakvih konkretnih podataka i za Hrvatsku i za svijet, jel? I onda sam se strahovito iznenadio. Recimo, vi kad gledate u općem budžetu za zdravstvo hrvatskom, koji je, ne znam, negdje 23 milijarde kuna, za cjepivo, dakle i ovo za djecu obavezno i za gripu se troši 0,4%. Dakle, tu ne može biti nikakva zarada nekakve farmaceutske industrije, to je smiješno. A druga stvar koja je jako bitna, kad se radi o preventivnoj medicini, za svaki euro ili ako hoćete kunu uloženu preventivnu medicinu, čitaj cijepljenje, vi zarađujete 4 kune u sprečavanju nekritične potrošnje antibiotika, hospitalizacija, bolovanja i svih ostalih tih. Dakle, jedna kuna zarađuje 4, čak do 10 kuna prema procjenama iz CDC-a. Znači, to je investicija u zdravlje kad govorimo o cijepljenju. Čista investicija u zdravlje, ništa drugo. Jel? Je li onda ovo postalo nekakav kao politički revolt ili bunt određenih političara? Ma ne, gledajte, to je jedan, kako bi rekao, možda globalizam u smislu nekakva liberalna demokracija, u smislu da se demokracija doživljava kao anarhija, da svak može pričati šta hoće. Jer nije to baš tako, nego se treba opet gledati zdravlje šire zajednice, jer zapravo ne cijepići sebe ili svoju djecu, ti ugrožavaš druge. To je jako sebična odluka. Ali evo, doktor Sokol je sam rekao, igla je toliko tanka da ne može ništa kroz nju proći. A kad vi slušate u Saboru da vam saborski zastupnik kaže da vas čipiraju s tim... Pa gledajte, to je neozbiljno. To uopće ne znam, to ima smisla komentirati i ponavljati. Jer to, mislim, ja ne znam da li je to i ozbiljniji neki znanstvenik ili bilo kakav čovjek koji se bavi tako nečim uspio dokaza tako nešto. Jel da, to je smiješno. To su, možete smisliti, ne znam, da i alijena progurate kroz iglu po toj logici, jel? A ne samo čip. Jel? Imamo poziv. Halo, dobra večer. Dobro večer. Izvolite. Ovako, ja se razbolim kad gledam reklame na televiziji. Uzmi ovo za ovo, uzmi ono za ono, uzmi ne znam kaj. Toliko bombardiranje sa tim nekakvim lijekovima. Pa mi se čini da, evo, ja sam umirovljenica i vjerujte mi da nisam, od kad sam u mirovini, bila kod svog liječnika privatne prakse 10 godina. Jer ako ne idem više u mnoštvo, znači na posao, kako bom ja sad se zarazila sa nekakvim virusima, idem na svoj vrt, idem na klupicu, idem se kupat, ne znam, nekakve stvari. Ali ovo bombardiranje sa tim... Imate pitanje, gospođo, za doktora u studiju? Imam, pa dajte baš ovog gospodina koji ima ovaj lijepi šal oko vrata. Želim pitati. Doktora Držanović. Ta medicina postala industrija, ne? Jer to je bombardiranje sa reklamama i moraš se razboliti čim otvoriš ekran. Hvala vam puno. Ja se apsolutno slažem s gospođom. Ja sam isto protivnik toga, veliki protivnik. I godinama već zagovaram sasvim jednu drugu politiku što se tiče tih nekih zdravstvenih postupaka. Naime, mi smo u jednom paradoksu da se lijekovi koji ne idu na recept smiju reklamirati, kao što vidite na televizijama ili u medijima, a ne smiju se reklamirati pravi lijekovi, odnosno cijepiva. To je jedan paradoks, totalni. I normalno stvara se kriva slika... I onda je svako svoj liječnik. Tako je. Stvara se kriva slika da neki lijekovi koji su zapravo nema znanstvenih dokaza da koriste, se mogu kupiti u ljekarni na svoju ruku, a ono što je evidentirano i postoje znanstvene činjenice, medicina temeljena na dokazima, zapravo ostaje po strani.
To je zapravo na neki način loša politika koju bi trebalo izjednačiti ili da se svi mogu reklamirati, odnosno davati nekakve preporuke o lijekovima, ili da se nijedan ne može reklamirati. Jer ovako se ljudima stvara lažna nada da neki tamo čarobni lijek pomaže. Pa da ne kažemo u novinama da imate razno razne iscijelitelje. Ja kad čitam ko da sam se vratio u srednji vijek, ne mogu vjerovati da se u Hrvatskoj u današnje vrijeme u novinama pojavljuju iscijelitelji koji najozbiljnije postavljaju svoje oglase. Doktorice Balenović, jel se slažete vi s ovim? Mislim, zaista svi mi koji gledamo televiziju, pratimo televiziju, posebno u ovom zimskom periodu, pretrpan je program reklamama, ali tu se onda dešava jedan fenomen da svi postaju liječnici, svi znaju postaviti dijagnoze i dođu s papirićem u apoteku i oni sami sebi naruče lijekove koje će oni kupiti u tom trenutku. Pa ima na kraju svake reklame ona uputa koja jako brzo se kaže. Da se za sva pitanja ipak treba obratiti svom liječniku ili ljekarniku, tako da se na taj način ograđuje od preporuke te reklame i možda se treba držati te zadnje preporuke najbolje. Doktore Sokol, rekli ste na početku emisije da trenutno u vašoj ordinaciji gore nema cjepiva, ali objasnili smo postupak u obiteljskim ordinacijama. Mogu li građani doći i u Andriju Štampar, prijaviti se i doći se cijepiti kod vas, naravno što im je potrebno i kako ide ta procedura? Dakle, mi kada imamo cjepiva, za nas nije potrebno nikakvo naručivanje, nikakve predbilježbe. Dakle, svi zainteresirani mogu doći u naše normalno, redovno, radno vrijeme i biti će cijepljeni. Jel? Kažem, kao što sam već prije rekao, u ovom trenutku cjepiva nema, ali će ga vjerojatno kroz koji dan biti. Tako da nikakve uputnice, ništa nije potrebno. Znači, pacijenti slobodno mogu doći kod nas, vrata su otvorena. Doktore Draženoviću, moram sad, s obzirom da evo dosta gledatelja, jedna gledateljica je doduše od ovih poziva koje je bilo rekla da njoj nije potrebno, da se ona ne kreće. Imaju li sada dovoljno vremena naši gledatelji da sačekaju dok ne dođu nove doze? Koliko treba zapravo da to cjepivo proradi u našem organizmu i nekako da u međuvremenu ne dođe do te gripe? Ma ja volim reći jednu jednostavnu stvar, da se treba cijepiti što prije, ali za cijepljenje nikad nije kasno. Nikad. Jer rekli smo da gripa potraje do 5. mjeseca, a mi bilježimo slučaje u 6. mjesecu gripe. Prema tome, ako baš imate lošu sreću, može vas i pred kraj sezone shrvati gripa. Prema tome, uvijek je dobro se cijepiti, ali poželjno je cijepiti se što prije. Titar protutjela se stvori za 14 dana, 10-14 dana, otprilike onaj zaštitni, jel, za koji smatramo da je dovoljan da nas priječi od infekcije. Prema tome, s obzirom na duljinu trajanja gripe, uvijek je dobro se cijepiti kad god ima cjepiva i kad se možemo cijepiti. Mi cijepimo tokom cijele sezone, kad već krene epidemija gripe, dakle god cjepiva ima, može se doći čovjek cijepiti. Doktorice Balenović, spomenuli ste kada je gledatelj nazvao, znači onog trenutka, kada je taj trenutak kada više one rizične skupine nisu, ja ću to tako nazvati, na prvom mjestu, već kada mogu doći i ostali građani da po simboličnim cijenama, dakle 20 kuna, prime cjepivo? Pa to, i ko to procjenjuje? Pa liječnik procjenjuje svoje ambulante, on zna koja se populacija prošle godine cijepila i bio bi red da zapravo ti isti koji su se prošle godine cijepili, jer se očekuje da će biti cijepljeni, da budu obaviješteni, da je stiglo cjepivo. Znači, obično ih obavještava sestra da je cjepivo stiglo i da se najprije ti procijepe. Nakon toga, ako nema dalje zainteresiranih iz te skupine tih rizičnih, onda svi koji su zainteresirani mogu se dalje cijepiti. Sada to je relativno, ali obično se to sve desi u roku tjedan ili dva, jednom kratkom vremenskom periodu. I evo, to se u ovoj prigodi već sada desilo i to na način da su i ovi koji jesu kronični bolesnici, javilo nam se nekoliko koji imaju i dijabetes i čak i tip 1 dijabetes, koji su se inače redovno godinama cijepili, ove godine nisu dobili to svoje cjepivo, iako su se i godinama prije cijepili, zato što jednostavno su došli neki drugi koji se recimo prošlih godina nisu cijepili, cjepiva nisu rezervirana za ime i prezime nekoga, tako da ih liječnici nisu mogli odbiti i jednostavno se to tako desilo. Zato je jako važno
opet taj osigurati jedan protok informacija. Odgovoriti na upit Andrije Štampara koliko treba, odnosno liječnici bi trebali odgovoriti na upit i reći koliko im treba zapravo doza. Sad bi možda to trebali, sad ćemo možda i mi i ja možda i kao nekako organizator ustroja ovih naših jedinica dodatno napraviti oko toga kampanju, jer nije baš ugodno slušati takve primjedbe i pozive. Jednostavno čovjek se osjeća kao da ipak nešto propustio, iako kažem ne može se sve idealno organizirati, evo i sami znamo i te procjene su uvijek aproksimativne i razumne i realne, da baš ostane nečega, s druge strane uvijek se proziva da zašto se to opet nekakav biznis se tjera i tako. Tako da to nije jednostavno ustrojiti i to je velika stvar uopće da to tako postoji. Tu smo zapravo možda propustili jednu bitnu stvar reći što se tiče nabavke cjepiva. A to je da cjepivo nije aspirin koji se može proizvesti za tjedan dana. Mm-hmm. Proizvodni proces cjepiva je skoro 5-6 mjeseci. Mm-hmm. Dakle, vi na temelju prošlogodišnjih zahtjeva naručite cjepivo i tako proizvođači proizvode. Ni oni neće proizvesti previše cjepiva pa da ih bacaju. Prema tome, dakle, mi ne možemo stvoriti cjepivo usred sezone. Jer je, kažem, proizvodni proces dugačak, traje 5-6 mjeseci cjepiva. Prema tome, sve se radi i cijela svjetska industrija radi na temelju procjena za nastupajuću sezonu. Jer kad bi se to moglo na brzinu napraviti za tjedan dana, pa mi bi stalno štancali cjepivo i cjepiva bi bilo tokom cijele sezone. Ali s obzirom na taj dugotrajni proces proizvodnje, to je nemoguće. Doktore Drženoviću, svi mi znamo što je gripa, imali smo je barem jednom u životu. To je stanje kada nam jednostavno nije do ničega, ne možeš se pomaknuti iz kreveta. I sami ste rekli, tu nema nikakvih magičnih lijekova, tu ni antibiotici, tu doslovno ništa ne pomaže. To su oni čajevi, lezi i moli se da što prije prođe, a zna potrajati. I kada smo prošli to jedan put, nikad ne poželimo proći drugačije, tim više mi nije jasno cijela ta nekakva pokušaj histerije, ja zaista moram reći pokušaj, jer evo, podaci govore u korist svih zdravstvenih, kako za Andriju Štampara, tako i za Hrvatski zavod, da se naši sugrađani cijepe. Mm. Ali da taj pokušaj stvaranja histerije, da se ne treba cijepiti, jednostavno mi je nepojmljiv. Pa gledajte, u našem javnom prostoru općenito nema odgovornosti za izgovorenu riječ. Jel? Svako priča šta hoće i nikakve nema reperkusije što se toga tiče. Jel? Ja sam se čak u jednom trenutku zalagao da neko ko se ne odluči cijepiti radi neke pojedine osobe, da ima pravo podići neku prijavu protiv nje. Zašto ne, ako je baš zbog te određene osobe se nije cijepio? Jel? To bi bio dobar način da se spriječe takve nekritične izjave. Jel? Također sam se zalagao i pokušali smo preko naše liječničke komore za kolege koje su liječnici koji daju nekakve... Mi smo imali tu u studiju liječnike koji nam kažu nismo se cijepili, da, biti da. Ćemo. Ali gledajte, za liječnike koji se nisu cijepili to je čak krimen, ja bih mogao reći, zato jer se oni trebaju cijepiti prvenstveno zbog svojih pacijenata. Ne toliko radi sebe, jer ima ih mladih, ima ih zdravih, ima ih sportaša, šta ja znam, smatraju da neće nikad dobiti gripu. Oni se trebaju cijepiti radi svojih pacijenata. Oni životno ugrožavaju svoje pacijente ako se ne cijepe. A i trebaju biti za primjer u zajednici. Jel? Jasno. Dakle, to je bit što se toga tiče. Teško je ovo reći, ali samo ovo kad ste već rekli, jako ste dobro saželi šta je gripa i kako se liječiti. Tako da ću ja sad to ponoviti ukratko. Gripa je, za razliku od svih drugih viroza, bolest koja vas baca u krevet. Polomljeni ste totalno, mišići, ruke, glava, posle kreću respiratorni simptomi. A najvažnije je mirovati, dati organizmu prilike da se rekupera, što kažu Dalmatinci, jel? Da dođe k sebi i puno tekućine. Zašto? Jer visoka temperatura isušuje organizam. A mi smo vodena bića, 60-70% je naš sazdan od vode. Prema tome, ako mi ne pijemo dovoljno tekućine, jel? Za vrijeme dok je gripa, onda je problem. A treća stvar, simptomatski, dakle na temelju simptoma uzimati neki lijek. Ono što vas najviše smeta je začepljen nos, kapaš kapljice, ak te bole glava, piješ neke za glavu, ak te itd. Idemo na završne riječi. Doktore Sokol, gdje i kada zapravo naših sugrađani mogu saznati kad će stići nove doze cjepiva da krenu putem Andrije Štampara, točnije kod vas na cijepljenje? Dakle, mogu kontaktirati svog obiteljskog liječnika. Dakle, on je prva i osnovna baza gdje se obavljaju cijepljenja, a naravno mogu kontaktirati i Zavode za javno zdravstvo. Bilo naš zavod dr. Andrije Štampara ili Hrvatski zavod za javno zdravstvo.
Doktorice, završne riječi, poruke pacijentima Doma zdravlja Centar? Pa poruka i pacijentima Doma zdravlja Centara i svim ostalim pacijentima i građanima grada Zagreba i svima koji gledaju vašu emisiju. Znam da puno jako ljudi gleda ovu emisiju. Da se da razmisle o tome i da se jave svom liječniku izabranom i da eventualno razmisle o svom planu za sljedeću godinu, da imaju razumijevanja da se to ne može znači, preko noći pribaviti cjepivo ako se sad predomisle i u svakom slučaju da to naprave sad dok je na vrijeme, a to se dešava sada tijekom 12. i 1. mjeseca za sljedeću kalendarsku godinu. Doktore Drženoviću, poruka skepticima na kraju? Pa ja bih samo rekao da je gripa ozbiljna bolest. Gripa je ozbiljna bolest za koju nema konkretnog lijeka. Jel? Jedino razumno rješenje je cjepivo koje je izuzetno sigurno, koje je efikasno spram cirkulirajućih sojeva koji su u cjepivu i od koga svako može imati samo koristi. Gospodo, hvala vam puno na gostovanju večeras u emisiji. Poštovane gledateljice, poštovani gledatelji, bilo je to sve što smo vam pripremili za večeras. Svakako budite sutra uz Zoom Zagreb. Kolegici Jeleni Bokun dolazi direktorica turističke zajednice. Advent nam kuca na vrata, pa ćemo otkriti koji su to sve novi punktovi i što nas čeka ove godine u Zagrebu. Srdačan pozdrav. We'll be right back.